Iako Hrvatska ima dobro uređene zakonske okvire kada su u pitanju nacionalne manjine, oni se nažalost ne provode jednako dobro. Moglo se čuti na radionici za medijske djelatnike koju su organizirale Agencija za elektroničke medije i Dokumenta. Cilj je radionice poticati medijsku pismenost po pitanju nacionalnih manjina koja je prema mišljenju profesora sa Zagrebačkog fakulteta političkih znanosti Siniše Tatalovića na javnoj televiziji i radiju nisu dovoljno zastupljeni. Tatalović je progovorio o tome kako bi Hrvatskoj kao turističkoj destinaciji u kojoj dolaze upravo ljudi iz domicilnih država naših manjina poput Mađara ili Čeha, trebalo biti u interesu pokazati da brinemo o manjinama te prikazati kako oni žive u Hrvatskoj. Ova osječka radionica četvrta je po redu nakon Zagreba, Splita i Lovrana. U Đakovu su s radom počeli gradski bazeni. U novu kupališnu sezonu ulaze s novim sadržajima, te sustavima pumpi i pročišćavača u koje je uloženo 1 000 000 kuna. Proširen je i obnovljen mali bazen upotpunjen vodenom gljivom i toboganom. Postavljen je hidromasažni bazen popločen od 1000 m2 površine. Postavljeni su stupovi sa LED rasvjetom pogodnom i za noćno kupanje koje se uvodi kao dodatni sadržaj. U novu bazensku strojarnicu uloženo je približno 500 000 kuna, a obuhvaća automatiziranu dozirnu stanicu klora te moderni sustav pročišćavanja vode. Godišnja karta za bazene stoji 100 kuna, dok je dnevna cijena ulaznice 7 kuna. Nadležni smatraju da su to najpovoljnije cijene bazenskih ulaznica u Hrvatskoj, čime Đakovo iskazuje socijalnu osjetljivost prema Slavoncima kojima bi bazeni trebali biti alternativa za mnogima sve nedostižnije ljetovanje na Jadranu. Mame klub Osijek, klub žena liječenih na dojci, organizirao je humanitarno prodajnu izložbu radova nastalih na likovno-kreativnoj radionici u sklopu projekta Zdravlje u slici i život riječi, financiranog od strane Ministarstva zdravlja. Posjetitelji su tako u domu HVA po simboličnim cijenama mogli kupiti izložene radove te na taj način podržati buduće aktivnosti kluba. Svi sudionici ujedno su se uključili i u humanitarnu akciju kupovine aparata za intraoperativno zračenje, jer će naime dio prikupljenih sredstava biti doniran i u tu svrhu. Proglašeni su rezultati i dodijeljena priznanja s 15. ocjenjivanja kakvoće slavonskog kulena u Županijskoj gospodarskoj komori. Prijavljeno je 46 uzoraka, a s obzirom da je taj broj sudionika već nekoliko godina konstantan, može se zaključiti da su to proizvođači koji su se isprofilirali u proizvodnji kulena. Tijesnom bodovnom prednošću ove godine šampionskim kulenom proglašeno onaj OPG-a Bucić Ivana iz Donje Pištane kod Orahovice. 2 boda manje dobila je Delicija Ilije Jelovića iz Županje. Uz spomenuta 2, zlatnu medalju dobio je i 3. kulen i to Josipa Gazdića iz Valpova. S obzirom da primarna svinjogojska proizvodnja u današnje vrijeme ima sve lošije ekonomske rezultate, smatra se da prerada mesa, posebno u prehrambene autohtone proizvode kakav je kulen, predstavlja put do sigurnog financijskog rezultata. Nakon što je turski rukometni internacionalac Can Čelebi prije nekoliko dana napustio redove višestrukog i aktualnog doprvaka Hrvatske RK Nexa i otišao u Francusku, Našičani su potražili novo rješenje za poziciju desnog vanjskog igrača. Momčad trenera Zdenka Kordija pojačao je 23-godišnji Ivan Sršen, koji je protekle sezone uspješno igrao za Varaždin. Istovremeno iskusnom našičkom kružnom napadaču Marku Mrđenoviću stigao je poziv iz višestrukog prvaka PPD Zagreba. Nakon što je Nexe prošle sezone ostvario povijesni međunarodni uspjeh plasmanom u završne skupine Europske lige EHF-a, vodstvo našičkoga kluba sada je službeno zatražilo pozivnicu za sudjelovanje u kvalifikacijama Lige europskih prvaka. Sutra će prevladavati djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu na oblaku, uz koju će mjestimice biti povremene kiše ili lokalnih pljuskova, osobito sredinom dana i popodne, znatno rijeđe u prvom dijelu dana. U kopnenim će predjelima biti slabog i umjerenog sjeveroistočnog, u Slavoniji sjeverozapadnog vjetra. U jutarnjim satima mjerit će se od 10 do 15 Celzijevih. Danju se očekuje većinom od 22 do 26 stupnjeva.